Allahu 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 Allah Allahu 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 Allah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma la ilma lana illa ma'alamtana innaka enta l'alimul hakim. Allahumma alimna ma yanfa'una wa anfa'na bima'alamtana wa zidna ilman ya Rabbil Alamin. Sva slava i hvala pripadaju samo Allahu subhanahu wa ta'ala. Neka je slava i hvala uzvišenom Allahu onolika kolika je njegova veličina i koliko samo njemu uzvišenom i dolikuje. Neka je salavat i selam na Allahova poslanika i miljenika Muhammeda Mustafu sallallahu alihi wa ala alihi wa sallam, na njegovu časnu porodicu, sve ashabe i sve one koji ga dosljedno slijede do sudnjega dana. Allahu subhanahu wa ta'ala na početku i na kraju i u svakom stanju ponizno i pokorno se vraćamo i svjedočimo da nemamo drugog znanja osim onog znanja kojeg nam Allah subhanahu wa ta'ala podari svoje dobrote, blagodati i milosti, pa ga molimo subhanahu wa ta'ala da nam tu svoju dobrotu, blagodati i milost prema nama poveća, da nam podari korisno znanje, znanje od kojeg ćemo se okoristiti, svoj život po njemu uskladiti, a doista je Allah subhanahu wa ta'ala sveznajući, svemogući i mudri. Dragi i poštovani gledaoci, draga braćo muslimani, sestre muslimanke, dobrodošli u još jednu našu i vašu emisiju u serijalu emisija Vjera je obhođenje. U ovim našim emisijama Allahovom dozvolom govorimo kako da se obhodimo s ljudima s kojima se svakodnevno susrećemo, kako da se obhodimo prema našim roditeljima, kako da se obhodimo s našom djecom, kako da se supružnici jedni prema drugima obhode, kako da se obhodimo prema našom bližnjom rodbinom i ostalim ljudima s kojima se svakodnevno susrećemo. Do sada govorili smo dobar dio naših emisija, posvetili smo govoru o dobročinstvu prema roditeljima, odnosno kako se obhoditi prema našim roditeljima. O tome smo mnogo govorili i ova tema zasigurno zaslužuje da se o njoj mnogo govori, jer su čovjeku na dunjaluku najpreći njegovi roditelji. Najveće pravo nakon Allaha subhanahu wa ta'ala kod čovjeka imaju njegovi roditelji, odnosno čovjekova najveća obaveza nakon obaveze prema Allahu subhanahu wa ta'ala ispunjavanje onoga što mu je Allah naredio, jeste obaveza dobročinstva prema roditeljima. O tome se mnogo govori i svakako i potrebno je govoriti mnogo. Na to nas postiče naša vjera, naprotiv, naša vjera traži od nas da se na najljepši mogući način obhodimo prema našim roditeljima, a isto tako i zdrav razum postiče nas na to. Međutim, to dobročinstvo prema roditeljima neće se postići niti upotpuniti bez lijepog odgoja djeteta, upoznavanja djeteta i pripremanja djeteta za dobročinstvo prema roditeljima. Ništa
od spomenutog, dakle dobročinstva prema roditeljima. Nijedan vid dobročinstva prema roditeljima neće biti činjen od strane djeteta ukoliko se dijete ne pripremi za to, ukoliko se dijete ne upozna s tim dobročinstvom, odnosno ukoliko ga njegov roditelj lijepo ne odgoji. Što dijete bude bolje i ljepše odgojeno, to će i više činiti dobročinstvo svojim roditeljima. Što ga njegov otac, njegova majka bolje odgoje, odgoje ga u islamu, u pravoj istinskoj vjeri, poduče ga dini islamu, takvo dijete će biti i dobar musliman, ispunjavati svoje obaveze prema Allahu subhanahu wa ta'ala i bit će također dobar, poslušan, pokoran sin svojim roditeljima, kćerka svojim roditeljima. Veza između roditelja i djece je uzajamna. Dakle, koliko se posvetimo odgoju naše djece, toliko ćemo i uživati njihovo dobročinstvo u našim poznim godinama. Pa ukoliko naša djeca od nas dožive i osjete toplinu roditeljske ljubavi, ukoliko osjete, dožive da im mi posvećujemo svoje vrijeme, posvećujemo svoju ljubav, posvećujemo svoju pažnju, maksimalno se trudimo da ih odgojimo što je god moguće bolje, isto tako možemo očekivati njihovom odnosu spram nas kada ostarimo. Kada oni stasaju, kada budu u godinama zrelosti, kada budu puni snage, kada budu u mogućnosti da nam hizmete, ako ih budemo mi odgajali u njihovim ranim godinama, u mladosti, onda kada nas budu potrebni, što ih budemo bolje odgajali, takvi će i oni prema nama biti kada ostarimo. Međutim, ukoliko naša djeca primijete našu nezainteresovanost spram njih, primijete da sve više i više odsustvujemo od kuće, malo im pažnje posvećujemo, više pažnje posvećujemo drugima na ulici, više pažnje posvećujemo svome poslu, više pažnje posvećujemo svojim putovanjima, a sve manje i manje vodimo računa o njima. Isto tako, znajmo dobro, budimo ubijeđeni da će takav njihov odnos biti i prema nama kada ostarimo. Da će njihova ljubav prema nama biti nikakva ili će dakle biti hladna. Njihov hizmet nama, nemojmo očekivati da će nešto biti na nekom posebnom nivou. Zašto? Zato što i mi njima nismo posvetili u godinama kada su bili potrebni, nismo im posvetili svoje vrijeme, svoju pažnju, svoju ljubav. Takav je slučaj sa oba roditelja, i sa ocem i sa majkom. Ukoliko majka također bude odsustvovala od kuće, brigu nad svojom djecom bude prepustila nekome drugom, nekoj drugoj osobi, sluškinji, strankinji i slično, koja nije nešto posebno osjećajna prema djeci, onda neka i majka očekuje da će sutra na takav način se njen sin, njena kćerka obhoditi prema njoj. Da će biti hladni, da će samo ono što moraju jeli činiti prema njoj i to možda određeno vrijeme. Zato nama je dobro poznato da čovjek ne može požnjeti osim ono što posije. Nagrada je shodna djelu. Stoga trudimo se da što je god moguće bolje, ljepše odgojimo svoju djecu kako bismo kasnije u poznim godinama, onda kada budemo najpotrebniji dobročinstva, to dobročinstvo i uživali od naše djece. Zato vjerska dužnost je svakog roditelja da se pobrine o odgoju svoje djece. Svakako na kraju korist tog lijepog odgoja vraća se opet njemu, o roditelju, dakle očekivati je da mu čine dobročinstvo. I pored toga, pored te koristi, vjerska dužnost svakog roditelja jeste da odgoji svoje dijete. Djeca su sadnica svojih roditelja, plodovi njihovih srca, pa ukoliko roditelji budu vodili računa o tim sadnicama, budu ih obilazili, posvećivali mnogo pažnje, budu ih zaljevali lijepim odgojem, onda je očekivati da te sadnice se razviju i zarastu, stasaju, da kasnije daju prelijepe plodove. Međutim, ukoliko roditelji ne posvete pažnje
ne posvete pažnju tim sadnicama, ne budu ih okopavali, ne budu ih zalijevali, ne budu se pozahmetili oko njih, neka dobro znaju da sa takvih sadnica neće ubrati ama baš nikakve plodove. Takve sadnice će prije ili kasnije uvehnuti, odnosno neće koristiti, neće biti od koristi, neće biti sposobni da sami sebi čine dobro, da sami sebi koriste, a kamoli roditeljima i kasnije društvu, zajednici u kojoj stanuju. Svako dijete se rađa na fitri, na prirodnoj urođenoj vjeri, rađa se na tevhidu, rađa se na spoznaji Allaha subhanahu wa ta'ala i njegove jednoće. Svako dijete se rađa u tome, dakle, urođeno je djetetu da vjeruje u Allaha subhanahu wa ta'ala, da vjeruje pravu vjeru, da teži za dobrom, pa ono se pred roditeljima nalazi poput tijesta. Roditelji samo kasnije trebaju nastaviti da oblikuju to svoje dijete, da ga podučavaju i da ga održavaju u toj prirodnoj urođenoj vjeri, dini islamu. Kako je rekao Allahov poslanik sallallahu alihi wasallam, svako dijete se rađa na fitri, na prirodnoj urođenoj vjeri, rađa se u islamu, pa ga njegovi roditelji kasnije učine ovim ili onim. Zato nastojimo od malena da odgajamo svoju djecu, da odgajamo svoje sinove i svoje kćerke. Oni su poput tijesta, mi ih oblikujemo kako hoćemo. Oni su poput bijele ploče na kojoj kada se nešto upiše, ostaje za sva vremena. Kada se nešto ukleše, ostaje za sva vremena. Zato od malih nogu otpočnimo s njihovim lijepim odgojem. Upoznajmo se s njihovim pravima kod nas, da bismo mogli očekivati ispunjavanje naših prava kod njih. Upoznajmo se s njihovim pravima, koja prava djeca imaju kod nas, i ispunimo im ta njihova prava, odnosno svoje obaveze prema njima, kako bismo mogli očekivati da i oni svoje obaveze ispunjavaju prema nama. Allah subhanahu wa ta'ala obavezao je roditelje lijepim odgojem svoje djece. Allah subhanahu wa ta'ala sve nas obavezao je da lijepo odgajamo svoju djecu. Rekao je da su oni emanet naš. Mi smo ih preuzeli na emanet, da ćemo ih lijepo odgajati, da ćemo ih činiti Allahu subhanahu wa ta'ala pokornim robovima, odgajati ih na takav način da budu Allahu dželle vala pokorni robovi, da budu korisni društvu, zajednici u kojem žive. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala: Ja ejuhel ladina amanu, la tahunu Allaha war rasul, wa tahunu emanatikum wa antum ta'lamun, i'lamu annama amvalukum wa avladukum fitnah, wa anna Allaha indahu ajrun azim. O vjernici, ne varajte Allaha i poslanika i svjesno svoje emanete ne pronevjeravajte, a vi to dobro znate. Vi to dobro znate kolika je kazna za pronevjeru emaneta, onoga što vam je dato na čuvanje, na povjerenje. Allah subhanahu wa ta'ala dao nam je porod, dao nam je djecu na emanet. Allah subhanahu wa ta'ala stvorio ih je na fitri, prirodnoj, urođenoj vjeri, dao da se svako dijete rađa u islamu na fitri i dao nam ih je na emanet. Da vodimo brigu o njima, da ih odgajamo na lijep način, da ih odgajamo kao muslimane, Allahu dželle vala pokorne robove, i da budu od koristi svima, kao što je rekao Allahov poslanik sallallahu alaihi wa sallam: Khairun nas anfa'uhum linnas. Najbolji ljudi jesu oni koji su najkorisniji drugim ljudima. Zato kaže Allah subhanahu wa ta'ala: Ne varajte Allaha i ne varajte poslanika i svoje emanete svjesno ne pronevjeravajte, vi znate koja kazna sleduje za to. Pa kaže dalje: i znajte da su vam vaši imeci i vaša djeca iskušenje, razlog vašeg ispita, ono zbog čega ćete posebno biti pitani ukoliko zapostavite odgoj svoje djece, ukoliko se budete rasipali sa imetkom, ne posvetite pažnju svome imetku, ne budete vodili brigu o svome imetku, a najbolji imetak, ono što posjedujemo na dunjalku, što je najdragocijenije, najvrijednije, jesu naša djeca. To je imetak koji se ne može platiti. Pitajte. Pitajte ljude koji nemaju djecu. Pitajte muškarce i žene.
Pitajte supružnike koji nemaju poroda, koji nemaju djecu, da li bi sve, cijeli dunjaluk, samo da imaju svoga nasljednika, samo da imaju sina ili kćerku. To je nešto najvrijednije što uživamo na dunjaluku. Zato znajmo da ćemo zato biti pitani. Bićemo pitani jesmo li se poigravali sa tim emanetom kojeg nam je Allah subhanahu wa ta'ala dao na čuvanje, dao nam na odgoj. A ako budemo lijepo ih odgajali, ako budemo vodili računa o svojoj djeci, upoznamo se s njihovim pravima i budemo ispunjavali im ta njihova prava, kaže Allah subhanahu wa ta'ala وَأَنَّ اللَّهَ عِنْدَهُ أَجُرٌ عَظِيمٌ. I znajte da se kod Allaha subhanahu wa ta'ala nalazi velika nagrada, ogromna nagrada za odgoj djece. Dakle, ukoliko pronevjerimo emanet, ukoliko ne budemo odgajali svoju djecu kako treba, znajmo da ćemo zato biti posebno pitani, da će nas Allah subhanahu wa ta'ala zbog toga posebno staviti na ispit, na kušnju, a ukoliko budemo vodili računa o odgoju naše djece, onda kod Allaha subhanahu wa ta'ala nas sleduje velika nagrada, ogromna nagrada. Zašto? Velika nagrada. Zašto Allah subhanahu wa ta'ala nagrađuje mnogo za odgoj djece? Prije svega, čeka nas kod Allaha subhanahu wa ta'ala velika, ogromna nagrada za odgoj djece. Zašto? Zato što Allah subhanahu wa ta'ala je taj koji nagrađuje. Allah subhanahu wa ta'ala je taj koji nagrađuje. Dakle, svaki roditelj će zasigurno, ukoliko posveti računa svojoj djeci, bude ih lijepo odgajao, biti nagrađen od Allaha subhanahu wa ta'ala. Zašto? Zato što Allah nagrađuje. Allah subhanahu wa ta'ala je obećao da je kod njega ogromna nagrada za odgoj djece. Allah je obećao, a ima li nekoga da je istinitiji u svome obećanju? Ima li nekoga da bolje, potpunije ispunjava svoje obećanje od Allaha subhanahu wa ta'ala? Zasigurno nema. Zatim, nakon toga, Allah subhanahu wa ta'ala nagrađuje, a Allah subhanahu wa ta'ala najmoćniji, najbogatiji nama, je dobro poznato na dunjalku, onaj koji je siromašan, onaj koji nema mnogo imetka, nema mnogo novaca, ne može ti ni dati, ne može ti ni dati mnogo, ne možete nagraditi nečim velikim. Međutim, Allah subhanahu wa ta'ala, koji je najimućniji, najbogatiji, onaj u čijem je posjedu sve, sve stvoreno, nebesa, zemlja i ono što je na nebesima i što je na zemlji je u posjedu Allaha subhanahu wa ta'ala, on najimućniji, najbogatiji, možete mnogo i nagraditi. Dakle, sledujete ogromna nagrada, jer je Allah obećao da će nagraditi. Allah je taj koji nagrađuje, a on je najimućniji, najbogatiji. Zašto Allah mnogo nagrađuje za odgoj djece? Zato što je Allahu subhanahu wa ta'ala najbolje poznato koliki su emanet djeca kod roditelja, odnosno šta sve roditelji trpe, šta sve čini da bi odgojili dijete kako treba. Pa ukoliko ga budu odgajali kako treba, zasigurno Allah subhanahu wa ta'ala će ih mnogo i nagraditi. Pravo roditelja kod djeteta najbolje poznaje Allah subhanahu wa ta'ala. Djeca nisu ni svjesna koliko trebaju učiniti dobročinstvo svojim roditeljima. Zbog svega onoga što su njihovi roditelji pretrpjeli u mladosti, dok su podizali, dok su odgajali svoju djecu. Mnogo su uskraćivali sebi da bi njihova djeca imala. Bili su bolesni da bi njihova djeca bila zdrava. Noću ne bi spavali da bi njihova djeca spavala. Mnogo šta su učinili za nas. Zbog toga Allah subhanahu wa ta'ala najbolje poznaje pravo roditelja. Allah subhanahu wa ta'ala najbolje poznaje koliko djeca trebaju učiniti dobročinstvo roditeljima. Zato ukoliko na ovakav način roditelji se budu obhodili prema svojoj djeci, budu ih odgajali na što je god moguće bolji način, zato Allah subhanahu wa ta'ala zbog toga će mnogo i nagraditi roditelje. Jer Allah subhanahu wa ta'ala ne zanemaruje trud onoga koji se trudi, koji čini dobra djela. Zato, dragi oče, draga majko, znajte, budite ubijeđeni da je u njihovom dobru, u dobru vaše djece i vaše dobro. Ukoliko vaša djeca budu dobra, ukoliko budu odgojena, korist će se vratiti vama. To dobro će se vratiti vama. Ukoliko posijete dobro i požnjet ćete dobro. Kako uzajmimo, tako će nam se i vratiti. Roditelji će od
lijepog odgoja svoje djece imati koristi i na dunjaluku, imat će koristi i na ahiretu. Na dunjaluku uživat će dobročinstvo svoje djece. Djeca će im hizmetiti, činiti dobro na dunjaluku. Upravo i u onim godinama kada se mnogi okreću od njih, njihova djeca će biti uz njih, zasigurno. Ukoliko budu odgojena kao muslimani, kao Allahu pokorni robovi, kao oni koji vole Allaha poslanika, koji vole roditelja, koji znaju za prava svojih roditelja kod njih, takva djeca će biti uvijek u svoje roditelje. Prije svega bojat će se Allaha subhanahu wa ta'ala, a zatim bit će zahvalni svojim roditeljima na svemu onome što su oni činili u ranoj mladosti. Njima, kada su bili potrebni, kad su bili nejaki, kad su bili slabi, nemoćni, roditelji su ih tada pomagali, tada su bili uz njih. Pa će i njihova djeca da budu uz svoje roditelje uvijek, naročito dakle u poznim starijim godinama. Kada presele roditelji, i dalje njihova djeca činit će im dobročinstvo. Ona djeca koja budu odgojena kako treba, kao Allahu pokorni robovi, kao oni koji poznaju pravo svojih roditelja, činit će dobročinstvo prema svojim roditeljima, ispunjavat će svoje obaveze prema svojim roditeljima čak i kada roditelji umru, kada presele na drugi svijet. Kao što je rekao Allahov poslanik sallallahu alaihi wasallam u hadisu Ebu Hurire, zabilježenom kod imama Muslima, rekao je: kada čovjek umre, prestaju teći njegova dobra djela. Što je zaradio za svoga života? Zaradio. Osim u tri slučaja. Osim u tri slučaja. U tri slučaja i dalje mu teku dobra djela. Pa je rekao u slučaju trajne sadake, da čovjek nešto udijeli kao sadaku, kao trajnu sadaku. Ne znam, napravi put, dovede vodu, olakša jeli stanovnicima određenog mjesta život u tom mjestu, dovodeći im vodu, popravljajući im put, dovodeći im rasvjetu i slično. Dakle, trajna sadaka što će se dugotrajno koristiti. Ili kaže, znanja kojeg ostavi za sebe, pa drugi uče se od njegovog znanja, podučavaju se. Drugi se podučavaju Allahove dželle vala vjeri putem njegovog znanja. Slušaju njegova predavanja, čitaju njegove knjige. I kaže treće, i u slučaju dobrog djeteta koje dovi za njega. U slučaju trajne sadake, u slučaju znanja kojeg ostavi za sebe i u slučaju dobrog djeteta koje je ostavio iza sebe pa ono dovi za njega. Dakle, dobrog djeteta, odgojenog djeteta, djeteta koje je odgojeno lijepim odgojem, pa zna za svoje roditelje, zna da su otišli sa ovoga svijeta, bio je manjkav u hizmetu njima, u činjenju dobra njima, pa nakon njihove smrti, što je god moguće više dovi za njih, za svoje roditelje, tada u tom slučaju teku dobra djela njegovim roditeljima. Posebno sutra na ahiretu, na drugom svijetu, kada nastupi sudnji dan, kada bude proživljenje, kada bude ulazak u džennet i džehennem, vjernici koji su odgajali svoju djecu zajedno će sa svojom djecom, sa svojim roditeljima, sa svojim suprugama ući u džennet. Dakle, oni koji su poveli računa o odgoju svoje djece, odgajali ih kao muslimane, Allahu pokorne robove, korisne robove, jeli Allahove vjeri i zajednici društva u kojem žive, sutra će takvi sa svojim roditeljima, sa svojim suprugama, sa svojim porodom ući u džennet. Kako kaže Allah subhanahu wa ta'ala: Džennatu adnin yadkhulunaha wa man salaha min abaihim wa azvajihim wa zurrijatihim. Njih vjernike čekaju džennetske bašće, edenski vrtovi u koje će ući oni i njihovi roditelji i njihove supruge i njihov porod, njihovo potomstvo ako budu vjernici, koji budu vjernici od njihovih roditelja, od njihovih supruga, od njihovog potomstva, njihove djece. Ibn Kathir, rahimahullahu ta'ala, u komentaru ovih Allahovi subhanahu wa ta'ala riječi kaže, to jest Allah subhanahu wa ta'ala će vjernike i njihove bližnje voljene okupiti u džennetu, roditelje, žene, porod,
one vjernike koji budu zaslužili da uđu u džennet, Allah će to učiniti kako bi vjernici bili zadovoljni, pa čak će Allah subhanahu wa ta'ala i svoje dobrote i blagodati one iz najnižih stepena u džennetu podići na visoke stepene, pridružiti, približiti onima koji su na visokim stepenima, dakle porod, roditelje, djecu, jedne s drugima će sastaviti kako bi uživali maksimalno zadovoljstvo. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala: "Wallazina amanu wattaba'athum zurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim zurriyyatahum." Onima koji su vjerovali i za kojima su se njihova djeca u vjerovanju, u imanu povela, mi ćemo im priključiti njihovu djecu. Sastavit ćemo ih sve zajedno. Kada? Sutra na ahiretu. Koju djecu? Onu djecu koja su bila lijepo odgojena, koja su odgojena u imanu. Elhaqda bihim zurrijetahum. Takvu djecu ćemo pridružiti vjernicima, roditeljima koji su bili vjernici. Roditelji vjernici, djeca vjernici, oni koji su bili muslimani u pravom smislu riječi, koji su bili pokorni Allahu subhanahu wa ta'ala i svemu onome što je došlo od Allaha subhanahu wa ta'ala, a u Allahu je jalla vala vjeri je došlo da se čini dobročinstvo roditeljima. Pa su bili od koristi roditeljima, bili su od koristi bližnjoj rodbini, bili su od koristi komšijama, bili su od koristi jeli, zajednici, društvu u kojem žive. Međutim, nemojmo zaboraviti djeca koja su lijepo odgojena. Djeca prema kojima su se njihovi roditelji, dok su ih odgajali, lijepo obhodili, ispunjavali svoje obaveze prema njima, znali za prava svoje djece kod njih i ta prava im i ispunjavali. Koja su to prava koja nam je Allah subhanahu wa ta'ala, koje nam je Allah subhanahu wa ta'ala naredio obaveze prema našoj djeci i kako ispuniti te obaveze, o tome ako Bog da govorimo u našim narednim emisijama. Budući da je ova tema i tekako potrebna, kako odgojiti svoje dijete na lijep, ispravan način da bi bilo Allahu subhanahu wa ta'ala prije svega pokorno, zatim da bi bilo od koristi svima nama, kako bismo svi mi uživali dobro od takve djece, budući da je ova tema i tekako potrebna, jeli i bitna, govorit ćemo o njoj u nekoliko naših narednih emisija. A ja molim Allaha subhanahu wa ta'ala da sve nas učini Allahu subhanahu wa ta'ala pokornim robovima, da nas učini od onih koji uče svoju vjeru, izučavaju, proučavaju, postupaju po njoj, da nas učini od onih koji slušaju, a zatim slijede ono što je najbolje. I molim ga subhanahu wa ta'ala da oprosti meni i vama, mojim i vašim roditeljima i svim vjernicima, muslimanima i muslimankama. Walhamdulillahi rabbil alemin. Wa sallilahuma ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Allahu, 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 Allah. Allahu, Allahu, Allah.